Lijepi pozdrav dragi moji, još uvijek se privikavam na ovaj novi uživo video. Nadam se da će se ovaj put vaši komentari pojaviti, tako da mi slobodno pišite. Dakle, najavila sam ovaj video jer za vas imam jednu jako zanimljivu temu. U ovoj temi danas imam video zato što sam vidjela uh, jedne klasične ljudske probleme i to svakodnevno susrećem upravo zahvaljujući vama jer mi puno pišete, puno komuniciramo, družimo se jer sam to isto vidjela i na seminaru koji se dogodio u Beogradu. Veliki pozdrav svima, a idući seminar će se dogoditi u Zagrebu 4.1. Link ćete vidjeti gore. Dakle, tema o kojoj ću danas govoriti će vam otvoriti oči i zaista sam sigurna da će vam puno puno pomoći da postanete svjesni sebe, onoga što vam je važno i svjesni onoga što radite. Sada ću vas zamoliti da mi napišete jedan komentar, čisto da vidim da li i dalje mogu dobivati komentare ili ću se poslužiti drugom opcijom. Tako da molim samo jedan komentar čisto da znam da li ovaj moderni chat, novi chat podržava očito da ne, jer vidim da vas ovdje ima ok. Sad ću, jako mi je važno da sada razgovaramo, jako su mi važna vaša mišljenja, jer ono što vi mislite je zaista važno. I ova tema će biti daleko bolja, daleko kvalitetnije će biti ovaj video ako mi komentirate, a ja ću odgovarati na vaša pitanja. Evo, imam. Lijepi pozdrav, lijepi pozdrav svima. Veliki pozdrav. Ok, dakle, danas želim razgovarati o tome zašto dolazi do konflikta unutar vas. Zašto dolazi do toga da sabotirate sami sebe? Jedan dio vas nešto želi, a drugi dio ne želi. I onda ste vi u konfliktu sa sobom. Upravo o tome ćemo danas razgovarati. Evo, glav sebe isto. Ubiti tu čitam vaše komentare. Evo ovako, postavit ću vam jedno pitanje, odnosno reći ću vam nešto i vi ćete se u tome prepoznati. Svakoga dana svi mi želimo nešto učiniti, sposobni smo to učiniti, možemo to učiniti, a to ne činimo. Svakoga dana. U čemu je problem? Dakle, svakoga dana svako od nas, svako, svako ljudsko biće želi nešto učiniti, sposoban je to učiniti, može to učiniti, ali ne čini. U čemu je problem? Što se tu događa? O tome danas želim razgovarati jer sam imala puno onih aha trenutaka i upravo zahvaljujući komunikaciji s vama stalno vidim taj jedan problem koji se događa, a to je taj da svi mi sabotiramo sebe u konfliktu smo sa samim sobom i o tome ćemo govoriti. Dakle, jedan dio vas, zašto u biti razlog, zašto se to događa, da želite nešto učiniti, možete učiniti, sposobni ste učiniti, a to ne činite, razlog je taj što jedan dio vas to želi, a drugi dio vas to ne želi. A očito onaj drugi dio koji to ne želi i glavni, više upravlja, ima više moći. Aha, evo vi mi puno pišete, kaže Gabijela, strah je u pitanju. Kaže, Zjada da budemo mindful, <laughs> to, mo to uvijek možemo, istina. Pogodila si temu za mene 100%, kaže Zvijezdana. Ova tema će svima koristiti, apsolutno. Jer mene je prije zanimalo zašto ja sebe sabotiram. Nešto želim, nešto mogu, sposobna sam, a to ne činim. Ja sam puno razmišljala o tome što se tu događa. I to stalno viđam kod ljudi i upravo kada je bio seminar u Beogradu, vidjela sam puno ljudi koji su onako fokusirani, znaju što žele, ali je pitanje da li su to učinili. Neki su izašli svoje zone komfora, automatski napravili veliki korak, neki su poslije seminara s kojima sam ostala u kontaktu napravili velike promjene u jako kratko vrijeme i svaka čast tome. Za druge ljude baš i ne znam, ne znam što se sve događalo, ali je uvijek taj problem nešto želite, možete, sposobni ste, a ne činite. I sada ću vam objasniti što se tu događa, u čemu je problem. A vi mi slobodno pišite, slobodno mi pišite, evo čitam vaše komentare. Pišite mi o ovoj temi da li imate taj osjećaj da znate da nešto možete, a ipak to ne činite, a sposobni ste i imate uvjete. Pišite mi, pišite mi. Medina kaže neodlučnost, vi svi pozdravljate, ok, vi slobodno pišite. Dakle, stvari u tome da niste usklađeni. Kada čovjek nešto želi, može učiniti, sposoban je učiniti, ne čini, znači dolazi do razdora. Dolazi do toga da um, duh i tijelo nisu usklađeni. Kada nisu usklađeni, svako vuče na svoju stranu. U ovom vidu neću govoriti o tijelu, zato što je tijelo naš instrument. Mi upravljamo tijelom. Mi mu kažemo, mi kažemo nogama, Idi lijevo, idi desno, idi pravo, idi nazad. Mi upravljamo sa svojim tijelom i tijelo od velike važnosti jer nam može dati, jer nam određene signale koje trebamo prepoznati i poslušati. Na ovom videu neću govoriti o tijelu, ali budite i svjesni svoga tijela i govora svojeg tijela. Govorit ću o umu i o duši koji nisu u skladu i zbog toga se događa taj konflikt koji imate sa sobom, zbog toga, zbog toga se događa taj razor, nastaje ta rupa, to ta udaljenost zbog čega nešto možete, želite, sposobni ste, a ne činite. Kad kažem um, um je dakle fenomenalan, fascinantan, i um je tvornica misli. Um je taj koji misli, koji stvara slike, zvukove, koji stvara riječi, a riječi su biti izgovorene misli. Dakle, um, odnosno glava, je ta koja misli, dok je srce duša. Srce je duša, srce je to koje osjeća, srce je ljubav. E, gdje nastaje problem? Problem nastaje kada um misli da bi srce nešto trebalo osjećati. Odnosno, glava misli da srce nešto treba osjećati. A to su određeni ideali. I vi ćete se sada prepoznati u ovome što ću ja govoriti, odnosno mnogi su se i prepoznali do sada. Dakle, sigurno uvijek govorimo o tim nekim životnim vrijednostima. Svakome je nešto važno i govo, sada ću govoriti prvo o tim idealima o vrijednostima koje smatramo da su idealni da bi tako nešto trebalo biti jer glava um kaže to bi tako trebalo biti um odnosno glava je ta koja ima jezik koristi riječi ali srce nema jezik srce ne koristi riječi srce osjeća zato vam je sigurno bilo puno Jako teško izreći riječima kako se ponekad osjećate. Kad mene neko kaže zašto meditiram, kako ja doživljam meditaciju, to je teško riječima opisati jer je to nešto božanstveno. I nijedna riječ ne može to opisati, to stanje mira, blaženstva koje osjećam kada meditiram i zato u biti uvijek i meditiram. Tako da srce to koje osjeća i ono je ispunjeno ljubavi, ali nema jezik. I onda glava razmišlja, glava misli, glava stvara određene ideale i glava kaže ono što ja mislim ti srce trebaš osjećati i to uglavnom nije tako dobro znate ako se možda zaljubite u neku osobu i ako je volite i osjećate tu ljubav a onda glava kaže ti tako ne trebaš osjećati trebaš osjećati drugačije što se u biti događa to da mnogi ljudi imaju idealizirane vrijednosti mnogi ljudi e, definiraju svoj uspjeh naspram drugih ljudi, odnosno misle da je uspjeh ono što drugi ljudi, ljudi misle da je uspjeh i onda nemaju točno svoju definiciju uspjeha, već se vode za drugim ljudima. I što se događa? Evo da ću jedan primjer. Recimo, mnogi ljudi žele uspješnu poslovnu karijeru. I recimo, jedna osoba želi uspješnu poslovnu karijeru i pokušava na sve načine uspjeti u poslu, popeti se ali nikako da uspije. I ona stalno misli da ona treba ići gore, gore, gore. Ali pitanje je što ona osjeća, što želi. Ona možda osjeća i stalno razmišlja o obitelji, ali glava je vuče da uspjeva u karijeri, a srce je u obitelji. I onda dolazi do tog razdora. Dakle, glava jedno govori, srce drugo osjeća. I dolazimo do onog najvažnijeg dijela, a to je treća stavka. Što osoba? čini. Dakle, vi nešto mislite da bi trebalo biti, možda želite imati uspješnu poslovnu karijeru, novu diplomu, certifikat, certifikat bilo što, jer mislite da je to važno, neko vas je u to uvjerio, a u biti vam je važno da imate svoj mir, da uživate sa obitelji, sa prijateljima i sve se kaže, to nije važno, a glava kaže, jeste, to je važno, i onda nastaje konflikt. A najvažnije od svega je u biti vaše ponašanje, ono što vi radite to je pravi dokaz. Jer vi svaki, ako pitate ljude što im je važno, oni će vam bez problema reći što im je važno. Ja sam vas puno puta pitala i na Instagramu i ovdje na Facebooku i u komunikaciji što vam je zaista važno. I onda ćete reći dvije stvari su najvažnije kod ljudi. Sreća, mir. Sreća, mir. I onda ja pitam, a što radite da biste bili sretni? Što radite? radite da biste imali taj unutarnji mir uglavnom ne rade ono što trebaju raditi, već rade suprotno. Dakle, glava će vam jasno dati do znanja, meni je važno zdravlje, obitelj, posao, iskrenost, poštenje, mir, što god, sreća, ali u biti to ne rade. I zato je najvažnije od svega da gledate što radite glava će reći to su vrijednosti, srce će osjećati drugačije, ali vaše ponašanje u ovom slučaju najvažnije, jer ono što vi radite u biti govori što je vama najvažnije, čemu dajete svoje vrijeme, svoju energiju, svoju pažnju, na šta trošite svoje resur, resurse, to je ono što je važno. Gdje je vaša pažnja? Gdje usmjeravate svoju energiju, na što trošite svoje dragocjeno vrijeme i svoje resurse. To je pravi pokazatelj što je vama važno, čemu pridajete pažnju i toga budite svjesni. Dakle, budite svjesni da će vam glava svašta govoriti i budite svjesni što vam govori. Da li se uspoređujete s drugima pa mislite da se treba ponašati na određeni način, izgledati na određeni način, imati puno stvari kao što drugi imaju ili i postanite svjesni što srce osjeća da je pravo za vas. srce zna istinu, ta intuicija o kojoj često govorimo. Srce osjeća, ovo ovaj je dobro za mene, dobro se osjećam. Jer možda se nalaziti u krugu ljudi koje ne volite, koje vam jednostavno ne odgovaraju. Jer glava kaže ti moraš biti s tim ljudima jer ćeš imati od njih koristi. A srce pati i koga ćete poslušati slušam jedno i drugo jer donosim određene zaključke, ali se uvijek ravnam intuicijom. I onda znam, moje ponašanje govori o tome što je meni važno i tako vaše ponašanje govori što je vama važno. Hoćete sreću i mir, meditirajte, radite ono što volite. Koji su vaši prioriteti? Uvijek imajte na umu što radite. Budite svjesni koje su vrijednosti, ono što glava kaže, Budite svjesni što osjećate, što vam i tijelo govori govor tijela. Jer često, često u određenim situacijama tijelo nam dosta daje, daje znakove, odašilje signale. Nešto je dobro, nije dobro, nešto će se sigurno loše dogoditi ili nešto će se dobro dogoditi. Tako je da je u biti uvijek najvažnije da budete svjesni sebe u sadašnjem trenutku što govori glava, što osjeća srce i u biti što ja radim. Što ja radim? Uvijek se zapitajte tijekom dana što ja radim. Sada ću vam postaviti, evo vidim da im puno pišete. Kaže, Amna, često se iz straha povlačimo. Medina kaže, razlika između onoga što jesmo i onoga što želimo biti jest ono što radimo. Tako je upravo to. To je poznati citat. Kaže, Branka, rastrojeno zbog konflikta duše uma. Tako je. Tatjana, jedini ideali za kojima se trebamo voditi su Bog i slušanje srca. Dara, gdje se mogu kupiti ulaznice? Daru, imaš sve informacije, gore link. Molim te, pogledaj. Uh, jako dobra tema, pozdrav. Aha, Jelena pita, da li u tom razoru se stvara i ljutnje i bijesne raspoloženje? Odlično pitanje, Jelena, da. Jer vi ste u konfliktu sa sobom i to vam oduzima jako puno energije. Javlja se stres, javlja se bijes, odnosno ljutnja, ljutnja je emocija, a bijes je... Potisnuta ljutnja, gdje se još gori. I to se ja. onda se vi čujete zašto budite svjesni kad se osjećate ispr... i... iscrpljeno što u biti radite. Što radite? Osjećate se iscrpeno upravo zbog tog konflikta, zbog tog razdora. Jedno glava govori, drugo srce osjeća, a vi treće radite. To je nesklad i što je potrebno potrebno je uvesti sklad, što znači. Budite svjesni sebe, budite svjesni onoga što glava govori, što srce osjeća i što vi činite. Najvažnije je da uhvatite sebe tijekom dana i da se upitate čekaj što ja radim, da li je ovo moj prioritet, da li je ovo u skladu sa mojim vrijednostima, kako se sada osjećam, da li se osjećam dobro zbog ovoga što radim. Postavit ću vam super pitanje koje sam postavila na seminaru, i objasnit ću vam to pitanje, ali može djelovati čak malo zbunjuće, ali fenomenalno pitanje. Pitanje glasi, što radite kada ne radite ono što biste trebali raditi? Ponovit ću, što radite kada ne radite ono što biste trebali raditi? Što znači sljedeće, recimo, vi ste na poslu, trebate raditi svoj posao, a vi igrate e, igrice na mobitelu. Dakle, što radite kada ne radite ono što trebate raditi? Većina ljudi razmišlja o poslu kada su sa obitelji i razmišljaju o obitelji kada su na poslu, što je opet nesklad i nisu tamo gdje jesu, što znači da nisu mindful, da ne prihvaćaju iskustvo sadašnjeg trenutka, ne žele biti tamo gdje jesu, iako već jesu. Dakle, tijekom dana uhvatite sebe u situacijama kada sebe sabotirate, kada ste u konfliktu sa sobom. Što radite kada ne radite ono što trebate raditi? Ako ste vi s obitelji razmišljate o poslu Di ste? Niste nigdje. Ako ste s obitelji, budite s obitelji. Ako ste na poslu, posvetite svoje vrijeme poslu i napravite što trebate napraviti da poslije kada ste s obitelji ne morate o tome razmišljati. Uhvatite sebe kada sabotirate, kada ne radite ono što trebate raditi, kada se ne držite do svojih, kada ne držite do svojih vrijednosti i ne ispunjavate svoje prioritete. Dakle, govorimo o vašem ponašanju. Kako je vaše ponašanje? Što radite kada ne radite ono što trebate raditi, čemu posvećete svoje vrijeme, svoju energiju, na što trošite svoje. Resurse, svoje predragocjeno vrijeme, samo naglašavam vrijeme jer svega će biti osim vremena, svega će biti osim vremena, a vrijeme jako brzo prolazi. Evo i uskoro drugi seminar, tako je vrijeme jako jako brzo prolazi, trebamo ga što bolje iskoristiti. A da bismo bili u skladu, trebamo biti jedna cijelina i više biti svjesni sebe. Jedan od najboljih definicija, jedna od najboljih definicija svijesti je da je svijest svjesnost o sebi. Svijest je svjesnost o sebi, stoga budite svjesni sebe. Tijekom dana se upitajte što ja sada radim, da li je to moj prioritet, trebam li sada ovo raditi, što će mi to, da li će mi to koristiti, je li dobro za mene i za druge ili nije dobro. Jer vi uvijek imate izbor, svaki dan vi donosite određene odluke, imate izbor, donesete odluku što ćete izabrati. I onda ćete naravno snositi posljedice te odluke. Pravo je pitanje da li želite izabrati te posljedice. Da li želite izabrati posljedice te odluke. Radite ono što vam je važno. A da biste znali što vam je važno, budite toga svjesni što vam je važno. Glava će uvijek govoriti, umjetvornica misli, srce će uvijek osjećati a vi ćete se uvijek ponašati na određeni način uskladite to troje uskladite to troje tako što ćete biti svjesni i više ćete se zapitati tijekom dana nemojte odlaziti previše u analizu možete se izgubiti i iskomplicirati, i već da budete zaista svjesni. Ako ja imam sada jedan zadatak koji je važan, ja ostavljam sve i potpuno se fokusiram tome. Jer ja znam sebe uhvatiti kako, reko ok, idem samo obaviti što moram, malo ću na fejsu i onda mi prođe puno vremena dok izgovaram na poruke i komentari i sve, a morala sam nešto drugo raditi, onda kažem ok, ja sad moram prestati, jer moram se posvediti radu. Dakle, puno ja puta sebe uhvatim da možda malo i odužim nekim stvarima, ali volim komunicirati s vama, ali imam i druge stvari. I onda moram reći, ok, prvo prioriteti, drugo ne postoji. Prvo prioriteti, drugo ne postoji, što opet dolazi do toga da budete mindful tijekom dana i više disciplinirani. A u biti najvažnije je baš to da budete svjesni sebe. Što mislite, kako se osjećate i upravo ona treća stavka, što radite kada ne radite ono što trebate raditi. Uhvatite se u trenutku kada radite nešto što ne trebate raditi i budite svjesni tih ometanja. Imamo jako puno ometanja tijekom dana, tako da fokus se često gubi. Budite svjesni ometanja. Tko i što vam oduzima jako puno energije, gdje ne želite biti, s kim ne želite biti, a i dalje jeste, što se događa? Budite jako zanimljivi za sebe, odnosno za svoje ponašanje, promatrajte svoje ponašanje i mindfulness je tu zakon ja kažem, promatram sebe, postanem svjesna i vidim, ok, sada ne treba, ali onda nema kritike. Kada postanete svjesni sebe onoga što radite, što mislite, kako se osjećate, nemojte se kritizirati, osuđivati, sve u redu, budite svjesni, fokusirajte se na rješenja, a rješenje je opet što ćete učiniti, što ste naučili, što ćete učiniti. Sada ću pročitati vaše komentare, ujako se puno pisali. Uh samo mala svijest je svjesnost o sebi da kaže ja da sabotiramo sami sebe zato je važno da znate što se tu događa nemojte se povoditi za drugima za njihovim definicijama uspjeha napravite svoju definiciju uspjeha napravite svoj popis vrijednosti do kojih držite. Za jednu ženu, za nju je iskrenost najvažnija, a ona uopće nije iskrena. Nije iskrena prema sebi, svojoj obitelji, a njoj je iskrenost najvažnija. I to mi je bilo jako zanimljivo, jer njoj je iskrenost najvažnija, a nije iskrena. I onda u biti ona svaki put sebe kritizira što nije iskrena, jer ona želi biti iskrena, a i dalje nije iskrena. Vi možete željeti što hoćete, pitanje što ćete učiniti poziv na akciju. Što ćete učiniti? Što se treba učiniti? Znate u biti što je učenje? Učenje jednako promjena ponašanja. Učenje jednako promjena ponašanja. Kada nešto zaista naučite, vaše ponašanje će se promijeniti. Ako se vaše ponašanje ne promijeni, vi niste... Halo? Evo tu smo. Imala sam poziv. Ispričavam se. Sigurno ću imati opet. No dobro. Da, poziv. Eto ga. Kad... Da, uglavnom, misli su kao voda, a um je korito, ono usmjerava vodu gdje treba ići. Dina kaže svaka riječ vam je na mjestu. Aha, puno ste pisali, samo trenutak. Samo trenutak. Uglavnom shvatili ste. Recite mi da li vam je ova tema bila korisna. Da li vam je ova tema bila korisna? To me jako zanima. Pišite mi da li vam je ova tema bila korisna i što ste naučili, najvažnije svega što ćete učiniti. U biti napišite mi da li vam je tema bila korisna, da, ne, da, i što ćete učiniti. To je najvažnija akcija, najvažnija, možemo Teoriju treba primijeniti u praksi tada dolazi do promjene, tada dolazi do određenog rezultata. Dakle, budite svjesni toga Ha, pišete mi ovdje. Samo malo. Aha, kaže zjada jako, koris, jako korisna. Jako, Adriana. <laughs> Ćao, Adriana. Drago mi što te što me vidiš. Hvala što si bila u Beogradu. Kaže, Adriana, sjajna tema. Nada kaže da je jako korisno. Medina kaže da je jako korisno. Milica. Milica, uskoro završavamo, ali vidjet ćeš poslije video. Emir kaže da jako mi je korisla. Naučio sam Naučio sam da živim u sadašnjem trenutku da budem ono što želim. Tako je, Emire, i poduzmi potrebnu akciju. Budi ono što želiš. Ljudi u biti najviše žale pred kraj svog života, najviše žale što nisu bili ono što su htjeli biti i što nisu radili ono što su željeli jer su previše razmišljali o drugim ljudima. Imamo samo ovaj život, trebamo raditi ono što volimo i što je naravno dobro i za sve ljude oko nas. Korisno, poučljiva, <laughs> meni je korisna, kaže Nataša, i dalje radim na sebi da budem u sadašnjem trenutku. Monevera Vera kaže isto korisna, Dragana biti prisutan i svjestan, i tekako korisna, vrlo, vrlo korisna. Uglavnom, Katica i itekako korisna. Nanda kaže biti svjestan sadašnjeg trenutka. Dakle, jako vam je korisna tema i hoću da čujem sada što ćete učiniti, jednu stvar koju ćete učiniti zahvaljujući ovoj temi. Hoćete li uhvatiti sebe i biti svjesni tijekom dana? Hoćete li ukloniti uspješno ometanja koliko god je to moguće? Hoćete li biti više mindful? Evo, pišite mi. <laughs> kaže, ružica, vrlo lijepo rečeno, super si Marijana. Nadica kaže, shvatila sam svaku tvoju riječ. Korisno. Kristina kaže, korisno svaki čas. Hvala, draga Kristina. Kaže, Branka, da, radim na poboljšanju. Sami hvala vam, život je bez reprize. E, <laughs> super, Nando, tako je, život je bez reprize, živimo ga sada, samo sada. Natarša kaže da, da, hoću, hoću. To budite svjesni i napravite određenu promjenu već sada. Jednu malu stvar, jedan mali korak u pravom smjeru. Video možete opet pogledati, vrlo je korisan i drago mi da ste to potvrdili. Naravno možete ovaj video i podijeliti s drugima tako da ljudi postanu još više svjesni iz sebe. I hvala vam na svim super, na super komentarima, na druženju. Danas vas je bilo jako puno i jako mi je drago zbog toga. Opet ćemo se družiti i naravno vidimo se u Zagrebu. Sve informacije imate gore u linku. Jako se radujem vas sa vama, jako se radujem vama, našoj komunikaciji i širenju svijesti. Zapamtite, meni osobno omiljena definicija, najjednostavnija definicija svijesti da je svijest svjesnost o sebi, stoga budite više svjesni, budite mindful. Želim vam mir i svako dobro i vidimo se dragi moji u idućem videu. Lijepi pozdrav.